Startala je prva skupina, dakle 185 ima broj džaja, ne 155, a 303 je ispravan broj Luke Pevaleka koji je skočio, evo njegov rezultat dok pratimo tamo utrku prepona. Prva skupina, Podnar Zomisić, Ruž, Deban, Čurić, Kovačić su prijavljeni ovoj prvoj skupini gdje ćemo također zapamtiti rezultat, ali vidjet ćemo ko prvi tamo član Agrama, Julica Kovač i Paza 7, prvi hit stiže do cilja, ovo je jučerašnji pobjednik Visa, Mrčić skače troskoke, ali tu odmah uz Kovačića u stazi 7 stiže i staza 6, Čurić 56-12, odličan rezultat za prvu skupinu, 56-12, ovako gledajući rezultate, to bi možda moglo biti čak među, na kraju među tri najbolja, s obzirom da su nam tu nekadašnji